teritorijalnim vodama, međutim ne. Neke interpretacije kažu da Frontex ima zapravo mogućnost da intervenira u međunarodnim vodama, to znači da se ne mora striktno držati. Problem je nečemu drugome što za djelotvornije spašavanje ljudi u tom, naravno na high seas, na otvorenim morima, trebate imati ili autorizaciju Vijeća sigurnosti da se ne pretvori još jednu međunarodnu katastrofu kao u nekim drugim slučajevima, ili morate imati sporazum sa legitimnom vladom, što ovoga trenutka u Libiji nije slučaj. Međutim, Frontex ovoga trenutka ima puni mandat i nadam se s ovim sredstvima da će biti bolji ako je to tek početak rješavanja problema. Za kraj, ako premijer na sastanku u kojem se usvojilo tih 10 točaka kaže oni su zakuhali, nek se oni bave time, sad mi moramo snositi posljedice, dakle gospodin Milanović, i onda postoji jedan politički disput, da koristim riječ, između premijera i predsjednice oko toga ko je dao brod je dala Hrvatska, sve se svejedno. Što nam govore takve poruke sa dva pola vlasti? Pa ja mislim da je to naprosto odraz u Hrvatskoj ovoga trenutka zapravo na Ustavom i ne postoji kohabitacija. Kohabitacija postoji između institucija koje imaju ustavnu, vrlo preciznu podijeljenost odgovornosti u Hrvatskoj, to ne bi smio biti slučaj. Jesu li ovakve teme nešto? Predsjednica mora i predsjednik, neovisno da li je Mesić, Josipović ili Hrabar-Kitarović, on odlaskom u predsjedničke dvore, on mora izaći iz stranke. Prema tome, ne može se govoriti o kohabitaciji, jer kohabitiraju dvije osobe koje imaju jasni politički identitet.